6 milijuna jevreja umrlo je u holokaustu, nacističkoj kampanji s ciljem istrebljenja evropske i jevrejske populacije. Logor Auschwitz se nalazi u samom središtu tog genocida. Za manje od 4 godine u Auschwitzu je ubijeno preko milijun jevreja. Na današnji dan, prije 75 godina, Crvena armija je oslobodila logor Auschwitz i time spasla nekoliko hiljada ljudi. Kako u svijetu, tako i u Tuzli, danas je obilježeno sjećanje na sve žrtve holokausta. Sav značaj nije u obilježavanju ovoga datuma, nego u sjećanju na žrtve holokausta i žrtve svih ostalih genocida koji se dešavaju, nažalost, i dan danas. Naši ljudi, koliko sam ja primijetila, vrlo malo znaju o tome, o tom holokaustu, i za mlade je to maltene nepoznata riječ. Nažalost, jer ono što su Jevreji doživjeli tokom većine svoje istorije, ne bi čovjek poželio nikome na svijetu. Nekolicina logoraša je uspjelo preživjeti ovaj stravičan zločin. Poručuju kako se zločini nikada ne smiju zaboraviti, te da mladima stalno treba govoriti i objašnjavati o genocidima kako u Bosni, tako i ostatku svijeta. Ja kao preživjeli holokaust, koji sam bio dva puta odvojan od majke u logoru u Živincama, u Zvoniku, mene su od sigurne smrti spasili Zvoničani i mještani Sebenice. Spasili su iz tog razloga što su znali mog oca kao veterinara i njega su dobro poznavali. Ja bih dao poruku, ne treba se vraćati za unazad, treba da gledamo unaprijed, treba da mladima objašnjavamo, i što je najvažnije, što je postavio pitanje svima nama ovdje, da treba da se bar u obrazovanju malo više posveti pažnja o holokaustu, naravno kao i o genocidu koji se desio u Srebrenici. Počast žrtvama odao je gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Poručio je da je genocid vječita opasnost i da čovječanstvo u budućnosti ne smije sebi više dozvoliti ni jednu vrstu genocida. Fašizam, činjenje masovnog zla ljudima, pa čak i najstrašnijeg dijela genocida, je jedno vječita opasnost, vječito zlo, i zato treba obilježavati dan holokausta, da se čovječanstvo upozori da ne smije više zalutati ni Europa ni jedan drugi kontinent u toliko duboku sferu zla. Dakle, mi se na ovaj način i antifašizmom borimo protiv fašizma. Ujedinjene nacije ovaj dan su proglasile danom sjećanja na sve žrtve holokausta. Važno je da se ovakvi zločini nikada ne zaborave, da se pamte i stalno pominju kako se nikada više ne bi ponovili.